Pomalo u sjeni reprezentativne košarke, negdje duboko u pozadini događanja, odvijaju se za nas novinare ponekad sjajne priče, posebno one s dobrim temeljima. Naš prvak Cibona, nakon briljantne završnice prošle sezone i povratka u žive, početkom ove pripremne sezone doživjela je drastične kadrovske promjene. Jasno, uprava koja je Copperfieldski velikim naporima gotovo sanirala ogroman dug, ne želi srljati. Doveden je novi trener, mladi lav Veljko Mršić, radnik i znalac, koji bi trebao u okvire zadanog budžeta i ni centa više stvoriti konkurentnu momčad. Najveći dio ekipe po njegovom paskom nalazi se nekoliko dana već u Daruvarskim Toplicama. Srčani direktor Cibone Zdenko Antunović nas je nazvao i pozvao ka igračima i stručnom stožeru. Novinarska ekipa objeručke je prihvatila gostoprimstvo i krenuli smo put Daruvara. Ekipa Cibone gotovo je kompletna, pa jedino Rozić, Marčinković i Mašić. Konačno smo složili na skoro cijelu momčad, ostavili smo otvoreno još eventualno jednog igrača dovedemo. To jedno mjesto bi bilo? To jedno mjesto će biti jedan vanjski igrač, strelac koji može kreirati. Mršić je svjestan da je Repeša dignuo visoko ljestvicu, no trener Vukova ne posustaje, da pače želi. Nastavak one euforije što je vladala na kraju sezone. Sljedeći